Na Zagrebačkom Vrhovcu nalazi se dječji vrtić Sunčev sjaj Nazaret. Iako izgleda kao kućica iz bajke, ovom predivnom vrtiću prijeti zatvaranje zbog stare i dotrajale zgrade. Roditelji ovih veselih mališana pokrenuli su akciju za Sunčev sjaj Nazaret, kojom prikupljaju sredstva kako bi omogućili svojim mališanima bezbrižne vrtićke dane. Ovi dječaci i djevojčice zaista uživaju. Jesen je već odavno zakucala na naša vrata, to svi jako dobro znamo. A kakvo je godišnje doba jesen, otkrila nam je djevojčica Eva. Pada nam lišće, bura puše, pa nema više sunca, ne idemo na plaže i jako je ledeno. Ćao na jesen, svi već znaju, poljama se igra u našem kraju. Klinci su uživali u crtanju i igranju raznih igara, te su i sami oslikavali kišobrane. Što je sve potrebno da bi sami napravili svoj kišobran iz mašte? Boje, kistove i bijeli kišobran koji smo morali ofarbati. Kako izgleda tvoj kišobran iz mašte? Jel bi mi ga mogla malo opisati? Da. Ajde, opiši mi. Bijeli rozi oblak. Što ste danas radili? Možeš mi opisati? Crtali smo kišobran. Koje si ti sve boje upotrijebila? Rozu, žutu, zelenu, plavu, ljubičastu i smeđu. Ljubičastu, kožnu boju i još rozu. Uvijek kad je kišan dan, otvara se kišobran po kišobran, a kada su žive te čudne gljive, ulicom šetaju, obilaze se ili jedan drugom smetaju, a onda kad kiša prestane i čarolija kišobrana nestane. Bravo! Brigita i njezine prijateljice crtale su kišobrane raznih boja i zaista su se super zabavljale. A s čime se inače ovi mališani vole igrati? Razgibamo se, igramo se sa životinjama i sa kuhinjom, pecamo slova i igramo se s autićima, sa barbikama, sa figuricama i u doktoru. Djevojčica Lucija šapnula mi je da redovito gleda program dječje televizije, a najviše voli Životinjski val Perlice. Nadamo se da će ovi mališani i dalje nastaviti svoje veselo djetinjstvo u ovakvom razigranom okruženju. I naravno da će akcija roditelja za Sunčev sjaj Nazaret osigurati nove prostore ovom divnom vrtiću. A na samom kraju mališani sve su pozdravili. Pozdrav svim gledateljima dječje televizije. Babu, tatu i svih gledatelja dječje televizije. Sve gledatelje dječje televizije i Sunčev sjaj. Pozdrav svima dječje televizije.